Daj joj piješ iz more.
U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Poslao vam Gospodin pomoći svetišta, branio vas sa Siona, udijelio vam što vam srce želi, ispunio sve namisli vaše. Dragi zaručnici, Kristina i Josipe, poštovani kumovi, dragi roditelji, Vilko i Ljiljana, Marice, evo, danas isto tako spominjemo se i pokojnog Nikole koji je otišao s ovoga svijeta prije 2 godine i vjerujemo da je danas radostan i promatra iz neba ovaj radosni trenutak, radosni događaj, vjenčanje svojega sina. Pozdravljam sve vas, dragi gosti, koji ste danas došli ovdje, kako bi bili sudionici ovoga slavlja. Evo, nakon dugo vremena možemo reći da smo se okupili ovdje i Bogu hvala da imate priliku danas imati veći broj ljudi ovdje u crkvi na vašem slavlju, ali ono što započinje sa današnjim danom sigurno će se nastaviti kroz mnoge dane i kroz mnoge mjesece i kroz mnoge godine, gdje ćete imati prilike susretiti svoje prijatelje, gdje ćete imati prilike zajedno se s njima veseliti, radovati, ugostiti, moliti zajedno s njima. Evo, u svakom trenutku svojega života imat ćete prilike pokazati kako ćete biti dobar bračni par, dobar muž i dobra žena, dobri prijatelji, ali i dalje dobra djeca svojih roditelja. Predraga braće i sestre, rado smo došli u Gospodin dom na ovo slavlje. Okupljeni oko Josipa i Kristine na dan kada oni zasnivaju svoju obitelj. Za njih je ovo osobito važan trenutak. Zbog toga ih pratimo duševnim osjećajem, našim prijateljstvom i bratskom molitvom. Pažljivo ćemo poslušati i riječi Svetoga pisma koje nam Bog danas govori. Zatim sa Svetom crkvom po Kristu našemu Gospodinu smjerno molimo Boga Oca da ove svoje sluge koji sklapaju ženidbu blago primi, blagoslovi i uvijek sjedinjuje. A da bismo dostojno pristupili ovom svetom slavlju, skrušimo se i priznajmo svoje propuste i grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućem, da se griješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, dijelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Zapjevajmo slavu Bogu na visini. Bogu na visini slava.
molimo se. Bože, Ti si ženidbu posvetio tako uzvišenim tajstvom da ona označuje vezu Krista i crkve. Molimo Te, dovi zarušnici životom odraze sakramenat što ga s vjerom primaju. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Amen. Izvolite sjesti, poslušajmo riječ Božju. Čitanje knjige Tobine. Uvečer na dan svadbe reče Tobija Sari: Ustaj, sestro, molimo se da nam se Bog smiluje. Onda se Tobija poče moliti: Blagoslovljen da si, Gospodine, Bože Otaca naši, blagoslovljeno sveto i slavno ime Tvoje u sve vijeke. Blagoslivjalo Te nebo i sva Tvoja stvorenja u sve vijeke. Ti si stvorio Adama i dao mu za pomoćnicu Evu. Od njih je proizišao ljudski rod. Ti si rekao: Nije dobro da čovjek bude sam. Načinimo mu pomoćnicu sličnu njemu. Gospode, ne uzimam zbog pohote ovu sestru svoju, nego po istini. Smiluj mi se i učini da s njom doživim starost. I zajedno rekoše: Amen, amen. Riječ je Gospodnja. Kada bi sve jezike govorio, a ljubavi ne bi
Čitanje poslanice svetoga Ivana Apostola. Dječice, ne ljubimo riječju i jezikom, već dijelom i istinom. Potom ćemo znati da smo od istine. I umirit ćemo pred njim srce svoje, ako nas ono bilo u čem osuđuje. Jer Bog je veći od našega srca i znade sve. Ljubljeni, ako nas srce ne osuđuje, možemo zaufano k Bogu. I što god ištemo, primamo od njega, jer zapovjedi njegove čuvamo i činimo što je njemu drago. I ovo je zapovjed njegova, da vjerujemo u ime Sina njegova Isusa Krista i da ljubimo jedni druge kao što nam je dao zapovjed. I tko čuva zapovjedi njegove, u njemu ostaje i on u njemu. I po ovom znamo da on ostaje u nama, po duhu kojeg nam je dao. Riječ je Gospodnja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme bijaše svadba u Kani Galilejskoj. Bila on je Isusova majka. Na svadbu bijaše pozvani Isus i njegovi učenici. Kad ponesta vina, Isusu će njegova majka. Vina nemaju. Kaže joj Isus, ženo, što ja imam s tobom? Još nije došao moj čas. Na to će njegova mati poslužiteljima, što god vam rekne, učinite. A bijaše ondje židovima za čišćenje 6 kamenih posuda od po 2 do 3 mjere. Kaže Isus poslužiteljima, napunite posude vodom i napune ih do vrha. Tada im reče, zagrabite sada i nosite ravnatelju stola, oni odnesu. Kad okusi vodu što posta vinom, a nije znao odakle je, znale su sluge koje zagrabiše vodu, ravnatelj stola pozove zaručnika i kaže mu, svaki čovjek stavlja na stol najprije dobro vino, a kad se ponapiju gore, ti si čuvao dobro vino sve do sada. Tako u Kani Galilejskoj učini Isus prvo znamenje i objavi svoju slavu, te povjerovaše u njega njegovi učenici. Riječ Gospodnja. Hvala mi se, Marija. Draga braća i sestre, draga Kristina i dragi Josipe, ovo je prekrasan dan, poseban dan, najljepši dan u vašem životu.
i u životu vaših roditelja, vaše braće i sestara i prijatelja. Ovo je posebno dan kada čovjek sazrijevajući dolazi pred ovaj oltar ne sam, nego u pratnju svoje ljubavi. To je ono što vas danas ovdje obilježava. Ljubav vas je upoznala, ljubav vas je ovdje dovela i s ljubavlju ćete poći na jedan daleki put koji vas čeka. I ćete jedno uz drugo, ruku pod ruku. Nastojat ćete u tom svom putovanju koje je pred vama biti jedno drugome podrška, najbolji prijatelj, onaj koji će slušati, onaj koji će znati i odgovoriti, onaj koji će znati i priskočiti, ako treba primiti nekoga za ruku. Kada ste se rodili, onda su vaši roditelji dali posebni dar sebi, odnosno dobili poseban dar po rođenju vas. Onda su slijedile godine odrastanja, sazrijevanja, škole, posla, svega onoga što ste vi tijekom svojega života do sada stekli. Zahvaljujući trudu vaših roditelja, vi ste postigli ono što jeste. I zato im treba to i zahvaljivati. A roditelji će biti ponosni kada će vidjeti u vama i u vašem braku, u vašoj ženitbi, nešto što je prekrasno, nešto što je lijepo. Isto tako trebate biti zahvalni Bogu, jer ste primili talente koje ste počeli tijekom svojega odrastanja polako otkrivati. Talente koje ćete itekako trebati u vašem životu sada kada ćete biti muž i žena. Strpljivost. Ne samo ljubav, nego puno strpljivosti. Poštovanje, prihvaćanje, razumijevanje, ali isto tako i talente koje su vam dani od Boga kako bi mogli steći i svoje zvanje i svoj posao, kako bi se mogli dostojno i dobro skrbiti za obitelj koju ćete stvoriti. Zato kažemo da čovjek kada počinje, kada ulazi u brak, onda ulazi sa dva plućna krila, duboko diše. I to su upravo ono što je od roditelja i ono što je od Boga. I kad to prodišete, kad to prihvatite i kad to zaživite u svojem životu, vjerujte, sigurno će biti puno ljepše i puno jednostavnije živjeti svoj bračni život. Ja ne znam, ali znaju oni koji su to na taj put prelili prije vas. Znaju vaši roditelji, znaju vaši prijatelji. Uvijek ste gledali kako se neko voli, kako se neko razumije, a gledali ste možda kako se neko svađa, pa se opet miri i nastoji živjeti svoj život s blagoslovom od Boga. Danas posebno zazivamo na vas Zagovor Blažene Djevice Marije. Danas je blagdan bezgrešnog začeća, bezgrešnog srca Marijina. To je jedan prekrasan blagdan. Srce koje se unosi u vaš život. Srce ljubavi. Marija je iz ljubavi prihvatila da bude majka Isusa Krista. Ona je iz ljubavi to malo dijete podigla da postane čovjek kako bi onda Isus otišao u svijet i mogao navještati radosnu riječ. Marija je bila ona, čuli smo danas u Evanđelju, koju se slušalo. Jer kada je Isus prvi puta izašao u javnost, tako kaže Sveto pismo, evanđelista Ivan, onda je otišao na svadbu, vjerojatno prijateljima, negdje, koji su ga pozvali zajedno sa njegovim roditeljima. Nestalo vina, što je najveća noćna mora svim mladincima ili organizatorima svadbe. Ako nestane vino na svadbi, propast. Tako da vi imate danas milost da ne morate razmišljati hoće li nestati vina. Ipak neće to toliko dugo trajati, čito popodne. Ali, kada je Marija rekla Isusu, vina nemaju. I kada je on govorio, ženo, šta imam s tobom? Onda je rekla Marija slugama, što god vam kaže, učinite. Vidiš, Josipe, koji puta nećeš razumijeti svoju ženu, koji puta ćeš morati se začuditi na neke njezine postupke, ali što god ti kaže, učini. Budi dobar i poslušan muž, jer ćeš biti blagosloven. A onda će to tvoja žena znati stostruko vratiti, sa brižnom ljubavlju, sa
dobrim ručkom, sa čistom urednom kućom, sa svime što već zna dobra i skrbna žena uzvratiti i činiti. I neka vas uvijek prati i ta izvanski znak ljubavi koji će ljudi prema u vama prepoznati, a neka vas, dragi Bog, onda obdari i dobrom djecom, pobožnom djecom, koja će na kraju jednog dana biti kruna vašega braka. Evo, na to nakon svi zajedno molimo. Unaprijed čestitam i vjerujem da put kojim ćete krenuti, odnosno kojim ste krenuti, s kojim ste krenuli, da će biti dug, da će biti blagoslovljen i nemojte se nikada bojati ako bude bilo kakav problem, doći pred Mariju i Mariju, majku Isusovu, i reći: evo Mario, ja ne znam kako dalje, ja ne znam što sada. Onda će Marija dati snage, dat će vam odgovor i sigurno ćete naći dobro rješenje. Zapamtite, što god vam rekne, učinite. Amen. Ustanimo. Predragi, došli ste u ovaj crkveni dom da pred služiteljem crkve i pred zajednicom Gospodin zapečati svetim pečatom vašu želju da slopite ženu. Krist obilno blagoslovio vašu bračnu ljubav, on vas je već posvetio svetim krstom, a sada ću vas obogatiti i okrijepiti osobitim sakramentom, te budete jedno drugome trajno vjerni i da prihvatite ostale bračne. Stoga vas pred crkvom i ovdje okupljenom zajednicom pitam o vašoj namisli, Josipe i Kristina. Jeste li ovamo došli bez prisile da slobodno i posve svjesno slopite žene? Jeste li spremni u braku za svega svoga života jedno drugo ljubiti i poštivati? Jeste li spremni s ljubavlju od Boga primiti djecu i odgajati je po zakonu Krista i njegove crkve? Kad se dakle naumali slopiti sveti ženibini savez, pružite jedno drugome desnu ruku, te pred crkvom i pred Bogom i njegovom crkvom izrazite svoju privolu. Josipe, uzimaš li Kristinu za svoju ženu? Obećavaš li joj vjernost u dobro i u zlu, u zdravlju i bolesti? Hoćeš li je ljubiti i poštovati u sve dane života svoga? Kristina, uzimaš li Josipa za svoga muža? Obećavaš li mu vjernost u dobro i u zlu, u zdravlju i bolesti? Hoćeš li ga ljubiti i poštovati u sve dane života svoga? Neka Gospodin blagoslovi ove prstane, što ćete ih jedno drugome predati u znak svoje ljubavi i vjernosti, u ime Oca i Sina. Gospodin vam bio dobrostiv, potvrdio privolu što je spred crkvom očitovaste, i neka se odostavite i ispuniti vas svojim blagoslovom. Što Bog združi, čovjek neka ne rastavlja.
Pomolimo se sada gospodinu Isusu Kristu za ove zarušnike, Josipa i Kristinu, da ih Bog prati na njihovom životnom putu. Za ove zarušnike koji su započeli svoj novi život kao muž i žena, da budu s blagoslovom u ovome svijetu svakog dana prisutni, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ove zarušnike koji su započeli svoj bračni život, da budu vjerni svjedoci tvoje ljubavi u svijetu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve nas ovdje okupljene, da budemo njihovi dobri prijatelji, da ih potpomažemo svojom molitvom i svjedočanstvom, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve naše drage pokojne, da ih nagradi za njihova dobra djela, molimo te. Gospodine, usliši nas. Primi, Gospodine, dobrostivo ove naše molitve i usliši nas po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Prinosimo kruh. Molite, sestre i braćo, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz mojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svete crkve. Primi, molimo Gospodine, dar što ga prinosimo za ove mladence i njihovu obitelj. Ti si ženidbu ustanovio, prati je svojom pomoću i ljubavlju po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srce. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našem. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući, vječni Bože. Ti si htio da ženidba bude nerazriješiv savez sloge i mira, plodna djecom, sinovima i čerima tvojim. Promislom tvojim, Gospodine, rođenje djece obogaćuje svijet, a novo rođenje u krstu uvećava tvoju crkvu. Po Kristu našem Gospodinu, po njemu s anđelima i svima svetima, pjesmu slave tvoje pjevamo kličući bez prestanka.
slavimo te, Oče Sveti, velik si i sva si dijela svoja, mudro i s ljubavlju učinio. Čovjeka si sazdao na svoju sliku i povjerio mu brigu za cijeli svijet da služi samo tebi, stvoritelju, a svemu stvorenju gospodari. A kad je neposlušan, izgubio tvoje prijateljstvo, nisi ga ostavio pod vlašću smrti, nego si svima milosrdno pritekao u pomoć da te tražeći nađu. Više si puta ljudima i savez ponudio i poučavao i po prorocima da ih čekuju spaseni. I tako si, Oče Sveti, ljubio svijet da si nam u punini vremena poslao spasitelja, jedinorođenoga sina svoga. Utjelovljen po Duhu Svetom i rođen od Djevice Marije, živio je s nama, nama u svemu jednak osim u grijehu. Spasenje je navještao siromasima, otkupljenje služnjima, tužnima radost. A da ispuni tvoj naum, predade se u smrt i uskrsnuši od mrtvi smrt uništi, život obnovi. I da ne živimo više sebi, već njemu koji za nas umrije i uskrsnu, onima koji vjeruju Oče, posla kao prvi dar od tebe Duha Svetoga, da on u svijetu dijelo njegovo dovrši i izvrši svako posvećenje. Molimo te zato, Gospodine, neka Duh Sveti posveti ove darove, te postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista, da proslavimo ovo veliko tajstvo što nam ga on ostavi za savez vječni. I kad dođe čas da ga ti, Oče Sveti, proslaviš, jer je ljubio svoje koji bijahu na svijetu, ljubio ih je do kraja. I dok su bili za večerom, on uze kruh, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, uze kalež pun roda trsova, tebi zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Ovo je tajna naše vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato i mi, Gospodine, slaveći sada spomen čin svoga otkupljenja, spominjemo smrt Kristovu i njegov silazak u carstvo mrtvi. Ispovijedamo njegovo uskrsnuće i njegovo uzašašće tebi s desna, te ih čekujući njegov slavni dolazak, prinosimo ti njegovo tijelo i krv, žrtvu tebi ugodnu i svemu svijetu spasonosnu. Pogledaj, Gospodine, na žrtvu koju ti sam pripravi crkvi svojoj. I dobrostivo daj da svi pričesnici ovog jednog kruha i kaleža Duhom Svetim sabrani u jedno tijelo u Kristu postanu živa žrtva na hvalu slave Tvoje. A sada, Gospodine, spomeni se svi oni za koje Ti prinosimo ovu žrtvu. Ponajprije sluge svoga pape našega Franja, biskupa našega Tomasa, i svega zbora biskupa, sveg svećenstva, i oni koji ti prinose, i ovi što pred tobom stoje, sveg naroda svoga, i sviju koji te traže iskrena srca. Spomeni se i svi oni koji preminuše u miru Krista tvoga, i svi pokojnika koji je vjera samo tebi znana. Oče blagi, daj svima nama, djeci svoje, da s blažnom djevicom Bogorodicom Marijom, s blažnim Josipom njezinim zaručnikom, s tvojim apostolima i svetima, postignemo baštinu nebesku u tvome kraljestvu, gdje ćemo te sa svim stvorenjem, oslobođeni raspadljivosti grijeha i smrti, slaviti po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vijekova. Amen.
mi se zovemo i jesmo djeca Božja. Zato puni pouzdanja i danas ovdje okupljeni molimo molitvu Gospodnju. I vi ćete često puta moliti u vašem životu, u vašem braku, u vašoj obitelji. Mi molimo zajedno s vama i zajedno za vas. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Pomolimo se, braćo Gospodinu, da blagoslovi ovu nevjestu, koja se u Kristu udala za svoga muža. On izdružuje svetim savezom. Neka i sakramentom Kristova tijela i krvi učini složnima. Sve si Bože, moćnom silom svojom ni iz čega stvorio, svemir u početka rasporedio, a čovjeka na sliku svoju sazdao. Stvorio si ženu za nerazdvojnu pomoć mužu, da više ne budu dvoje, već jedno tijelo. Učiš nas da nikad nije dano razvrći što se tebi svidjelo kao jedno sazdati. Ti si, Bože, uzvišenim otajstvom ženinu posvetio, sakramen od Krista i crkve u bračnom savezu označio. Ti ženu s mužem združuješ, zajedništvo njihovo od iskona stvoreno, blagoslovom daruješ. Blagoslovom što ga jedinog ne izbrisa ni kazna grijeha istočnoga, ni voda potopa. Svrni pogled na ovu mladu što se s mužem u ženitbu vezala, te ište da je blagoslovom zaštitiš. Bila u njoj milost, ljubav i mira. Uvijek išla tragom svetih žena, što im pisma slavu kazuju. Nek se srce muža u nju uzdaje, nek je drži sebi ravnom družicom, subaštinicom vječnoga života. Dužnu nek joj čast iskazuje i ljubi je onom nježnošću kojom ljubi, Krist ljubi svoju crkvu. Molimo te, Gospodine, da ovi mladenci vjeru i zapovjedi Tvoje čuvaju. Nekih veže uzajamna vjernost, resi neporočan život, utvrđuje snaga evanđelja, te pred svima budu Kristovi svjedoci. Bili plodni potomstvom, roditelji prokušanih vrlina, oboje vidjeli sinove sinova svojih, dosegli najzad starost željenu. Stigli u život blaženih i u nebesko kraljestvo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj nam mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio sa svima vama. Evo jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago svima koji su pozvani na gozbu i jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Prvo ćemo pričestiti naše mladence i kumove,
a onda ćemo nas dvojica poći između klupa i pričestiti sve vas koji ste spremni za svetu pričest, tako da ne morate dolaziti naprijed. Thank you.
Pomolimo se. Snagom ove žrtve, blagoslovi Gospodine brak što si ga ustanovio, ove si mladince združio, jednim kruhom i jednom čašom nahranio, ti i složne čuvaj u jednoj ljubavi po Kristu, Gospodinu našem. Čestitam. Dragi Josipe i draga Kristina, neka vam bude blagoslovljen ovaj dan. I uvijek se radosno sjećajte ovoga trenutka, kada se započeli jedan lijepi zajednički put. Na tom putovanju uvijek ćete imati pratnju. To će biti, dragi Bog, to će biti Blažena Djevica Marija, ali to će biti svakako i vaši prijatelji koji su danas ovdje s vama i oni koji možda nisu mogli doći. To će biti vaši roditelji, to će biti svi oni kojima ste dragi i koji se s vama danas raduju. Čestitam u ime čitave naše župne zajednice hrvatskih mučenika ovdje u Mississagi, čestitam u ime veličasnog Ante, koji je ovo došao radosno danas proslaviti kao prijatelj ovo vjenčanje s vama i dao dragi Bog da se onda uskoro, za koje vrijeme, kako vas doveš Bog propisuje, vidim opet ovdje u crkvi sa nekom trećom osobom u vašemu braku. A sada bih vas pozvao, zajedno s vašim kumovima, da ovo što ste danas rekli, dođete i potpisati. Thank you.
Gospodin s vama. Bog Otac vječni sačuva vas složne uzajamnoj ljubavi, da Kristov mir prebiva u vama i u vašem domu. Amen. Sinovi vam bili blagoslov, prijatelji utjeha, živjeli sa svima u pravome miru. Amen. Budite svjedoci Božje ljubavi u svijetu, da ojađeni ubogi vašu dobrotu osjete, te vas jednom prime u vječni Božji dom. Amen. A i sve vas ovdje okuplje, neka blagoslovi, čuva svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođimo u miru, Bogu hvala.